približavamo se benzinskoj pumpi na kojoj je ograničenje 40 km jer ima kamera i snima prolazak pored benzinske pumpe i polako se približavamo kružnom toku Vitkovićima. Ovdje već se priprema, tu će biti most koji će spajati Vitkoviće sa Križevcima, takozvanim tamo. To će biti zaobilaznica da se ne ide kroz Vrapče. Oni već će biti tu negdje dole kod Vitkovića. Vitković ispred nas. Kako ovo što vidite, nije neka frekvencija puta, auta ima, ali nije nešto pretjerano. Znači, ovdje je kružni tok. Lijevo se skreće u Vitkoviće. Evo nekada željeznička stanica, lijeva zgrada, Vitković. Ulazimo u kružni tok. Lijevo u Vitkoviće, mi se odvajamo desno za Foču. Znači, snijega nema u Goraždu, najvjerojatnije da ga nema ni u Foči. Izašli smo iz snježni terena. Pomalo kiša rosi, ali nije nešto pretjerano. Snijeg se vidi u brdima, to je negdje 700-800 metara nadmorske visine. Dalje Vitkovići. Put je mokar, ali nije klizav. Znači, temperatura je iznad nule, 3 stepena. Sati, približavamo se mjestu zvanom Ravinjac. To je Ravinjac, neka su ovdje dobre bile posjećeno mjesto. Po noćnom životu i janjeti. Thank you.
saobraćaj i dalje niskog intenziteta. Što je u redu jer je tek 12 prošlo. Ulazimo u mjesto Patrkuša. Kiša blago i dalje pada. A u brdima sniježi. Tu su Džindići. Lijevo je škola. I dalje smo u federaciji. Evo ga sadba. Sadba lijevo i Drina lijevo. Škola i Džindići, a Drina lijevo u daljini, prati nas, mutna je i nadošla, iako ništa opasno. Yeah.